Taekwondo u Hrvatskoj slavi jubilarni 50. rođendan. Povodom toga na Gornjemu gradu u Zagrebu otkrivena je spomen ploča, točno na mjestu na kojem je prije 5 desetljeća prvi puta demonstriran taekwondo na našim prostorima. Na ovom mjestu, u dvorištu Gornjogradske gimnazije, prije 50 godina korejski trener Park Sun-jae je prvi puta prikazao taekwondo u Zagrebu u bivšoj Jugoslaviji. I odavde je krenula priča o taekwondou i danas taekwondo ima 145 klubova, olimpijski je sport, najtrofejniji pojedinačni sport i mi smo se jednostavno imali potrebe prisjetiti kako je sve počelo. Nažalost, Park Sun-jae je mrtav, umro je prije par godina, ali tu je njegov brat, također majstor taekwondoa koji je od početka bio uključen i baš mi sad ispričao da je obitelj Park jako počašćena što se sjećamo brata, a pogotovo što je grad Zagreb dao napraviti ploču posvećenu bratu njegovome i početku taekwondoa. Božidar Podhraški zaslužen je za dolazak gospodina Park Sun-jae u Hrvatsku, te je jedan od začetnika taekwondoa na našim prostorima. Upitali smo ga, otkuda ideja? Dvije stvari koje su bile. Prva, jer sam vidio korist od toga što se je ticalo za narod. Dakle, ja sam radio sve što sam radio sa svim snagama jer sam znao da će ostati narodu, hrvatskom narodu kao takvom, pojedincima naravno koji budu htjeli. Ali je to bio jedna od tih. A druga je bila, odnosno možda čak i prva ideja je bila, jer sam ja potekao od taekwondoa, od karatea. Dakle, i taj karate su Srbi jednostavno rečeno svojatali, htjeli su da imaju oni sjedište, makar smo mi prvi počeli. Ja sam među prvima počeo karate, mislim da sam bio drugi ili treći čovjek u karateu. Izdao sam čak i jednu knjigu o karateu. Ali nakon toga kad sam vidio što se radi u taekwondo, htio sam raditi taekwondo, rekao sam to treba hrvatskom narodu. I dok sam ja bio u hrvatskom taekwondou, radio sam zdušno do 73. godine, kako se ono veli, da to uhvati i sad vidimo rezultate kao što su danas, jer samo 27 klubova u Zagrebu, dakle da ne govorimo ono što je rekao netko drugi tamo, koliko ih ima u Hrvatskoj ne znam, jel, i to je to. Jel. Dakle, ostalo je i ja sam zadovoljan što je to ostalo, bez obzira gdje sam sad ja i što sad ja radim. Danas je taekwondo najtrofejniji pojedinačni hrvatski sport. Jako sam zadovoljan zbog toga, jel. Znači, lavina koja se počela rušiti je počela sa prvim onim početkom, a sad je to već postala lavina koja je srušila mnoge stvari oko sebe. Ja sam zadovoljan. A kako time i ne biti zadovoljan, kada taekwondo već punih 50 godina uspješno djeluje u Hrvatskoj, a broj talentiranih sportaša i sportašica u tome sportu svakim danom sve više raste.